Ovo je kapitalni projekt par excellence. Ovo je nešto što čekamo dugi niz godina i hvala Bogu dočekali smo, jer kao što sam malo prije rekao, primjer cestovnog naselja u svim starim udžbenicima, vjerujem i u novim, je potez od upravo od Subotske pa do Borovca. To je zapravo jedna ulica u kojoj je s ovim načinom uređenja kvaliteta života se digla itekako. Ovo je projekt županije, ovo je županijska cesta i ovo je županija financirala u cijelosti, pa ko ne bi dao onda priznanje za 20 ili 30, 40 milijuna 45. Na našem, dobro, na našem nešto manje. 45. Dakle, 45 milijuna kuna, to su kapitalna ulaganja i najmanje što grad može učiniti, gradsko vijeće, je dati adekvatno priznanje, a to je dakako najviše priznanje grada, plaketu grada Novske. U svojih dužini od oko 30 km, kroz područje općine Lipovljani, kroz mjesto Krivaj, mjesto Lipovljani je od tih 30 km prošlo u potpunosti obnovljene ceste, oko 6 km. Svakako da je to, kao što sam rekao evo i u jednoj najavi, u govoru, da je to izuzetno bitno za mještane općine Lipovljani. Ovaj projekt stvarno govori i po brojkama i po kilometrima, a i po jednom općem značenju za sebe, a i ovo što smo čuli od gradonačelnika govori za sebe. Ja ću reći da gradsko vijeće će dodijeliti priznanje u ime svih građana grada Novske. Naravno da sam ja s time počašćena, da to samo govori da su građani ove županije dobro birali i da znaju da ono što moji suradnici i ja radimo je dosljedno, da je u općem interesu svih onih koji žive ne samo u Slavoniji, Moslavini, nego u cijeloj Sisačko-moslavačkoj županiji. Ovo je najveći projekt u posljednjih ne samo 20 godina, nego 30 godina ova cesta nije taknuta. Ovo je alternativni pravac autocesti. Ponosna sam na ove kilometre, na ovu cestu, na ovu veselu Slavoniju, na ove ljude koji su imali strpljenja ovih 30 godina, ali evo i dok smo radili, imali strpljenja da se cesta završi, mi ih nismo iznevjerili, nego smo taj projekt realizirali. Ono što je bitno još za Novsku, ja sam rekla i uvodno, u sljedeće 2 godine, možda pri kraju, možda u pola radova, ali sigurno izgradnja osnovne škole u Novskoj sa razine županije i ministarstva, i to je ono što u sve one potvore i sufinanciranja ovdje na ovom prostoru Slavonije radimo. Najveći kapitalni projekt je otišao ovdje i u Moslavinu. Koristim priliku reći da će Lipovljani kao prva susjedna općina, neka sela su evo dobila i ovu cestu, već i ove sljedeće godine doživjeti investiciju u cestu, kanalizaciju i dio infrastrukture preko 10 milijuna kuna, a za tjedan dana negdje počinju radovi na rekonstrukciji Banova Kutina u cijeloj trasi 11 km, 27 milijuna kuna, i s time ćemo završiti potpuno obnovu Moslavačko-slavonske magistrale. Što reći? Zajedništvo, tako, ono što je najvažnije, kao županica svih građana, ne zanima me, svako ima pravo birati, podržavati bilo koju političku opciju, ali ono što je evidentno, da ljudi vide i podržavaju ono što im život znači, perspektivu, mogućnost, sigurnost i prometa i zaposlenja. I evo možda vama sada još jednom najava, možda ekskluzivno, možda ne. Županija je usmjerila najvećeg ulagača u proizvodnju peleta u poslovnu zonu Novska Jug. Mi ćemo to pratiti i sufinancirati, i drago mi je da jedan veliki broj radnih mjesta će se kroz godinu dana otvoriti u Novskoj, zahvaljujući Sisačko-moslavačkoj županiji.